Aleksandar Hut Kono. Tajni javni život klupe. Tokom poslijepodneva cijeli stavak simfonije stražnjica na klupi. Horoskop stražnjica. Jeste li znali da će klupa predvidjeti točan datum smrti samo po obliku dupeta i da će lako pogoditi koji pekmez najviše volite, je li vam stvarno stalo da vam kažu nazdravlje kad kihnete iznenada? Klupi su dupeta telegrafski impulsi poslani iz svijeta. Tokom jednog poslijepodneva klupa će primiti čitav dopis stvarnosti. Ponekad se dvije klupe, svaka na svojoj strani trga, dopisuju stražnjicama. Evo, ova debela je cmok i čuvaj se. A ova u hlačama nacrtuje kako to misliš i nemoj ti meni samo malo. No baš taj čas na klupu će skočiti žuti pas, zapuhat će vjetar, okrznut će najlonska vrećica u letu i gle, pomislit će klupa, moj život se napokon pokrenuo. Klupa mrzi parove koji se drpaju i posprdno ih zove četverostruka stražnjica. Klupa je nalik na kvadriplegičara, opći očevidac, ali nemoćna. O klupi se vječno govori u trećem licu, kao da je nema. Klupa prezire desničare, gradonačelnike, neoliberale, jednom riječju sve one koji potiču razmnožavanje kavanskih stolaca, a to stoga što je ohola i ne trpi konkurenciju. Klupa kroz povijest. Klupa za bijelce u Južnoj Africi 94. umalo da nije svisnula od uživanja kad je na nju sjeo prvi crnac. Klupa krajem 70-ih u Bejrutu, odvaljenog naslona i danima sama. Dok se požar približavao, zadnje što je Cedrova klupa u Perzepolisu pomislila biješe, na ovom svijetu nema ništa krhkije od grada. Na glasovitoj klupi pred hotelom Monumental sjedili su Franjo Josip i Lady Gaga, no veći dio života klupa je provela slušajući kako nekom kasni plaća, nekog drugog vara muž, nekome se nešto ne da premda obavezno mora. Tajni, javni, glamurozno jadni, u osnovi pseći život klupe. Klupa je poput kurve, osim što je besplatna i malo manje mudra. Klupa ne bi odbila nikoga.